ovaj zlatovis, ručni rad zlatovis. Najviše radim slike svete. Zlatovis sam pošla raditi, ima 9 godina. Moje se unuka trebala roditi. Jedna mi rodica kaže, Ljube, imam materijal, imam sve, da ću ti uradi svoju unuku sliku. Ja vjerujem da ćeš ti to znati uraditi. I ja sam to počela raditi tada i dan danas. Ja, prva slika je bila mojoj posvećena mojoj unuci. Ja. A ovo je gospa Ramska, nju sam planirala raditi, ima 4 godine. Uvijek sam nešto skupljala za nju i slike i sve kako bi uradila. Sad ne možeš ti reći za koliko se uradi, jer nikad ti nećeš sjediti cijeli dan. Ja sam bar više od 15 dana ono povremeno kad bi uzela radila i dok ti to pripremiš. Ma znate šta, kad vi to izbacate, pozadnje ne znaš ni gdje ćeš iglicu ubost. Pa to treba malo vremena i ja, jer nije baš ono, ali opet ja to sa zadovoljstvom radim. Ovo mi je najdraža.